Julka Šimašek je rođena 1921. u Našicama. Ona je bila članica trećeg reda Svetoga Franje Asiškog. Bila je bogata mističnim doživljajima, proročkim vizijama. Vodila je razgovore s Isusom, te o tome vodila bilješke i o svim drugim mističnim iskustvima. Bilješke se zovu Isus te zove. Ona imala viziju o tome znaku kada će početi velika trpljenja i crna tama. Dobila je viziju o 3 dana tame. Evo što je sve otkriveno. Isus joj govori: tama koju sam ti dao da je vidiš ima značenje. Grijesi ljudi su toliko crni da će otrovati sve na svijetu. Otrovati će grijesi sve na zemlji, kao i čistu atmosferu. Pa čak će grijesi otrovati i moja učenja što ih propovjedam. Grijeh će sve zamračiti. Sunce koje zagrijava zemlju mene simbolizira. Nevjernici kažu da ja ne postojim. Budući da me se nigdje ne može vidjeti, oni me niječu. Kao što si vidjela, tako će i biti. Doći ću brzo i sjaju. Sva moja stvorenja koja prežive velika stradanja oluje vidjet će me. Nitko tada više neće moći reći kako ne postojim. Biti ću blizu zemlje, a sva će stvorenja na zemlji čuti moj glas. Vidjet će me prisuta tada te na posljednjem sudu. Gospodin joj govori: biće to malo stado, ja ću nad njima lebjeti. U one dane biti će jedan pastir, jedna vjera, ona rimokatoličke crkve, koju sam uspostavio dok sam hodio zemljom. Nakon nevolja što ću ih pripustiti na moj tvrdoglavi narod na zemlji, ustaće dobar čist naraštaj, a zemlja će obilovati mojim darovima. Moji sinovi kćeri održavat će moji zapovjedi, te će živjeti i rasti uz moj blagoslov u trajanju 30 godina. Kasnije će se moj narod ponovno okrenuti grijehu, a ta ću s neba poslati svoje glasnike da ljude pouče pravoj vjeri. S juga će doći snažan topao vjetar, koji će zahvatiti cijelu zemlju te će izazvati strašne oluje. Nakon toga će otprilike 10 gromova odjednom pogoditi zemlju, takom snagom da će se cijela potresti. To će biti znak da počinju velika trpljenja i crna tama. Dakle, znak da počinju velika trpljenja i crna tama biti će tih 10 gromova koji će pogoditi zemlju takvom silinom da će potresti. To će potrajati 3 dana i 3 noći. Poradi toga ljudi bi se trebali skloniti u svoje domove, dobro ih zatvoriti, blagosloviti sebe i kuću svetom vodom i upaliti blagoslovljene svijeće. Vani će se događati strašne stvari, da one koji se odvaže pogledati umrijeti će. Svi će zlodusi biti pušteni na zemlju kako bi sami mogli uništiti svoj plijen. Zlodusi će zavijati zemljom, dozivati mnoge kako bi ih uništili. Ponašat će glasove rodbine i prijatelja koji nisu stigli do kakva sigurna mjesta. Kad taj užas započne, nikom ne otvaraj vrata. Na mnogim mjestima u strahu će se okupiti više ljudi. Iz iste skupine neki će preživjeti, dok će neki stradati. Za taj dan pripremite blagoslovljene svijeće. Ali one neće gorjeti onim ljudima koji nisu živjeli prema mojim zapovjedima. Ali onima koji vjeruju, pa makar imali samo mali ostatak blagoslovljene svijeće, one će potrajati tijekom ta 3 dana tama i 3 noći. Neki će utonuti u duboki san što ću im ga ja poslati, kako ne bi vidjeli što se događa na zemlji. Ovo je bila njezina objava o posljednjim danima, o danima 3 dana tame. Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.